Na ulicama naših mjesta i gradova, na trgovima, u parkovima, šetnicama, rivama, nalaze se skulpture. One mijenjaju naš pogled na grad. One su mjesta oko kojih se okupljamo ili su mjesta koja pamtimo. Neke od njih nalaze se na visokim postoljima, a neke nas zovu da ih dodirujemo i obilazimo. Mnogo od njih iza sebe kriju zanimljive priče, a postoji bezbroj razloga zašto ih volimo. Dobar dan, moje ime je Korana Lukić-Šuran, učiteljica sam likovne kulture u osnovnoj školi Veruda u Puli. Skulptura koju sam odabrala zove se Spomenik Puli. Napravio ju je kipar Gualtiero Moceni 1979. godine. Napravljena je od debelih ploča lima, što je u to vrijeme bilo vrlo znakovito, budući da je taj materijal korišten za gradnju brodova u brodogradilištu Uljanik, koji je onda zapošljavao mnogobrojne građane Pule i okolice. Kad je pogledamo, pomalo i podsjeća na brod, zar ne? Forma je razigrana, većinom plošno istaljena, snažna u posturi. Kako ju obilazimo, tako ju prostor obavija. Inače, ona je omiljena kod djece obližnjih zgrada, koji se u njenom zagrljaju, igraju i okupljaju. Dobar dan, ja sam Ida i živim u Zagrebu. Danas ću vam predstaviti jednu od svojih najdražih skulptura. Ona prikazuje jednog od naših najznačajnijih pjesnika Ivana Gorana Kovačića, a skulpturu je izradio kipar Vojin Bakić. Skulptura se nalazi u parku Ribnjak kojim često prolazim. Volim gledati kako se mijenja ovisno o dobu dana, odnosno jačini sunca ili smjeru iz kojeg ono sije. Izgleda mi poput velikog kristala ili dijamanta koji na sebi odražava svjetlost okolne prirode. Zanimljiva mi je i zato što se mijenja ovisno iz kuta iz kojeg ju prilazimo. Na prvu može izgledati kao apstraktna geometrijska forma, a onda dok ju obilazimo, pred nama se otkriva portret pjesnika. Pozdrav svima, ja sam Nataša Stipica-Kilić i učiteljica sam likovne kulture u Splitu. Nadam se da ćete kratko uživati u ovim kadrovima skulpture Plavog stabla umjetnika Vaska Lipovca. Zašto sam odabrala ovu skulpturu? Zbog toga što je drukčija, što je prekrasna u svojoj čeličnoj konstrukciji visoko 8 metara, nenametljiva svojom masom, a opet tako vidljiva. Nakon nekoliko uklanjanja i presađivanja, plavo stablo je niknulo 2018. godine na ovom travnjaku pored Doma omladine na križanju dviju gradskih ulica. Tako je jednostavno građeno u svojoj kružnoj simetriji, a opet je složeno u svom prožimanju s prostorom i grananju istanjenih i plošnih dijelova. Plava boja stabla uronjena je u mediteransko plave etnilo, u nebesko plave etnilo, kao što možete vidjeti. Dok im je bilo, svano je grafit u Splitu, venem bez plavog stabla, pretpostavljam da možemo pogoditi zašto. Moje ime je Gordana i učiteljica sam likovne kulture u Zagrebu. A ovu skulpturu volim jer ne znam nikoga tko je prošao štrosmerovim šetalištem, a da se nije barem na trenutak pridružio Mataču na klupu. Ova klupa skulptura, bez postolja, djelo je jednostavno i nenametljivo. A umjesto da detaljno opisuje Matačev izgled, skulptura nas poziva da zastanemo. I na trenutak pogledamo Zagreb koji je ispod nas iz Mataševe perspektive. Jednom je netko napisao da to nije spomenik, već poticaj na angažirani pogled prema gradu. A Matoš bezbrižno sjedi i promatra kako se život i ljudi oko njega užurbano kreću. Dragi Matoše, mogu li ti se pridružiti?
pronađite vi neku vama dragu skulpturu u javnom prostoru. To može biti skulptura kraj koje prolazite svaki dan ili je možete pronaći na fotografijama nekog grada kojeg bi voljeli posjetiti. Saznajte nešto više o njoj. Tko je napravio? Od kojeg je materijala? Kako se zove? Možda iza nje postoji neka zanimljiva priča. Ono što ste saznali, prezentirajte. Ili u obliku kratkog videa, ili u nekom drugom obliku prezentacije. Saznajte nešto novo i dobro se zabavite.